Dobar dan, poštovani gledatelji. U ponedjeljak je startalo drugo školsko polugodište, no peti val epidemije koronavirusa stvara poteškoće u školstvu. Trenutačno je u Hrvatskoj pozitivno na koronavirus gotovo 4000 učenika te oko 1000 djelatnika. Desetak škola na području cijele zemlje prešlo i na online nastavu. U srednjim školama na području Brodsko-posavske županije epidemiološka slika je za sada dobra. U srednjoj medicinskoj školi u Slavonskom Brodu trenutačno je u samoizolaciji 7 nastavnika i 8 učenika. Na broj od 400 učenika i nekih 80 nastavnika, to je relativno ok brojka. Mi naravno poduzimamo sve mjere koje su potrebne kako bismo se uhvatili u koštac s koronom. Shvatili smo da nastava mora ići dalje, da zdravstvene vježbe se moraju održavati, jer djeca moraju usvojiti kompetencije i stručne vještine da bi mogli uopće kasnije obavljati svoje poslove, odnosno ono za što se školuju. Jedna od glavnih tema posljednjih dana, osim epidemije, situacija je i na tržištu plina. Cijene na tržištu otišle su u nebo, a tržišna kretanja osjetit će i građani. Na ozbiljnost situacije upozorilo je Udruženje opskrbljivača i distributera plinom Hrvatske gospodarske komore, prema čijim bi procjenama cijena mogla skočiti za od 59 do 86%. Da će do promjene doći nakon 1. travnja, to kada su cijene ugovorene, potvrđuju i iz Brod plina. Poručuju i da, iako situacija nije nikada bila ekstremnija, problema s isporukom na njihovom području neće biti. Evo što o cijenama, ali i o mogućem prelasku na druge oblike grijanja, kažu Brođani. Koliko mjesečno morate potrošiti? Evo, sad sam dobio račun za 12. mjesec 902 kune. Je li to puno? Pa kako za koga? Ako ima mirovnu 2,5-3 tisuće kuna, nemam šta pričati. Jesam razmišljao, ali pošto sam u godinama star, ne mogu nositi drva. Treba mijenjati peć, treba mijenjati i imam na plin grijanje. To bi opet mi je veliki izdatak. Ministarstvo kulture i medija sredinom prosinca prošle godine otvorilo je redovni javni poziv za potrebe u kulturi. Kandidirati se može zaštita nepokretnih i pokretnih kulturnih dobara, arheološka baština kao i nematerijalna dobra. Prošli tjedan ponovno je otvoren i javni poziv za financiranje obnove kulturne baštine oštećene u potresu, a prijaviti se mogu štete nastale i u Brodsko-posavskoj županiji. Na prošlogodišnjem natječaju s područja županije odobreno je 15 projekata sanacije oštećenih objekata, a ministarstvo je te radove financiralo s gotovo 7 milijuna kuna. Za nastavak radova svakako treba, jer nismo po generalnoj procjeni ni mogli dobiti sva sredstva koja su potrebna za sanaciju. Svakako treba nastaviti radove na Cerničkom samostanu, na tvrđavi Stara Gradiška i na Brodskom Franjevačkom samostanu. Na ovogodišnjem 11. po redu tradicionalnom humanitarnom malonogometnom turniru Kolonija u Slavonskom Brodu tijekom 4 dana u 5C kategorije natjecalo 68 ekipa koje su uz 3 revijalne odigrale 129 utakmica. Organizaciju potpisuje dobrotvorna udruga Malonogometni klub Kolonija Sveti Dominik Savio. Uz ekipe i klubova s područja Slavonskog Broda i Brodsko-posavske županije na turniru su sudjelovali i malonogometaši iz Osječko-baranjske, Požeško-slavonske i Sisačko-moslavačke županije. Ekipa Marsonije je slavila kod Limača i mlađih pionira, a Budeinka kod Limačića. Kod starijih pionira naslov je otišao ekipi Slučajni prolaznici, dok je u kategoriji kadeta najbolji bio Brod Plast. Prihod od ovogodišnjeg humanitarnog turnira na Koloniji u iznosu od 37,5 tisuća kuna bit će uplaćen za liječenje bivšeg nogometaša Brodske Marsonije Elina Mašića, a 25 tisuća kuna za odjel pedijatrije Brodske opće bolnice. Ja bih zahvalio treneru Milću koji je tako dogovarao, znači nema medalja, nema pehara, sve ekipe su dobile zahvalnicu za sudjelovanje na turniru. Znači, tu smo smanjili troškove. I znači taj sav prihod ide u dobrotvorne svrhe. Znači ta medalja nekome znači, a nekom ne znači ništa. A nas košta sigurno par tisuća kuna, a dobro je kad pomognemo da li bolnici, da li gospodinu Mašiću, njegovom djetetu i bilo kome drugome, nebitno. Evo. Do kraja dana djelomice sunčano, u gorskim predjelima moguće i malo snijega. Vjetar slabi, umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a najviša temperatura zraka kretaće se uglavnom od -3 do +2 Celzijeva stupnja.
Eto, poštovani gledatelji, bilo je to sve u podnevnim vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala vam za pozornost. Ostanite dalje uz naš program. Lijep vam pozdrav.